koliko vrijedi publika na izložbama, predstavama ili predstavljanjima knjiga. Očito više nego se misli, jer bez publike sav talent i trud glumaca, spisatelja, slikara, fotografa pada u vodu. I baš zato Ministarstvo kulture odlučilo je potaknuti društvo na privlačenje većeg broja publike. Ako samo pogledate realno, danas na izložbama i na otvorenjima izložbe, u stvari publika u kulturi se relativno smanjila i ona je, nekako bi rekla, i ostarila. Znači, treba potaknuti da se publika i poticanje razvoja publike u kulturi proširi. I to je ministarstvo odlučilo riješiti novim natječajem koji je otvoren od 21. prosinca. Trenutno je jedan vrlo zanimljiv javni poziv za predlaganje programa koje potiču razvoj publike u kulturi, što je isto vrlo zanimljivo. Što to konkretno ministarstvo potiče? Prvenstveno kvalitetnim projektima želi osigurati stvaranje angažirane publike koja će i sama sudjelovati u kulturnim događanjima, nastoji i programe dovesti do svakog potencijalnog gledatelja. Sa akcentom na one, kako se danas to kaže, ranjive, odnosno osjetljive dijelove publike, odnosno na one koji zbog nekih osobnih razloga možda imaju stav da možda ne mogu sudjelovati u tome. I vrlo je zanimljivo to. To se znači odnosi i na djecu, i na mlade, i na starije dobi, i na osobe sa posebnim potrebama. Osim boljeg pristupa publici, ministarstvo želi poboljšati vidljivost kulture kroz korištenje novih medija, no i ciljane programe edukacije, inovativne pristupe, te povezivanje udruga, institucija i umjetnika na terenu. Trebamo se i otvoriti u smislu suradnje. Ne da samostalno prijavljujemo projekte, nego da međusobno surađujemo. Jednom je na prezentaciji odobrenih projekata rečeno da je jedan francuski projekt imao 500 suradnika. Znači, ni broj suradnika nije nigdje detaljno ograničen. Što ih je više, sigurno je da je i zanimljiviji program. Uvjet je prvenstveno kvalitetan program, a zanimljivost je da se mogu prijaviti gotovo svi, od samostalnih umjetnika, udruga, organizacija, institucija do gradova, općina i županija. Uz detaljan opis projekta potreban je i opis predviđenog učinka provedenog programa. Najlakše je raditi prijavu po ugledu na neku već ostvarenu aktivnost slične djelatnosti. Prijave za ovaj projekt poručuju iz Brodskog konzervatorskog odjela ne treba propustiti, a rok za predaju zahtjeva je 1. veljače.